objašnjavate tu njihovu jezičnu politiku? Pa većina stručnjaka gleda izuzetno kritički na takve postupke u Francuskoj. I javnost u Francuskoj ismijava zahtjeve za izbjegavanjem engleskih riječi. U svijetu se francuski primjer ne uzima za uzor, nego se osuđuje kao društveno-politički fosil. S takvom jezičnom politikom Francuska je usamljena među zapadnoevropskim državama. Naprimjer, Njemačka prepušta razvoj jezika slobodnoj igri snaga. U Njemačkoj je stav da bi bilo besmisleno i bez ikakvog izgleda na uspjeh raditi protiv jezičnih utjecaja izvana. Ali to znači da ćemo za 100 ili 200 godina vjerojatno govoriti svi kineski ili engleski. Trebali spašavati jezike, trebali spašavati francuski, trebali spašavati hrvatski, imali jezik nekakvu inherentnu vrijednost i trebamo li ga spašavati od izumiranja ili dapače trebamo ostaviti to spontanim nekakvim procesima i čekati što nam donosi budućnost. Za lingviste je jako zanimljivo opisivati svaki jezik, svojstva svakog jezika zabilježiti u znanstvenim publikacijama i malog, najmanjeg jezika. Ali za govornike tog malog nekog jako jezika je taj jezik u stvari prije Božja kazna nego dar s neba. Naprimjer, neko ko je rođen u Velikoj Britaniji ima sreću da se može na svom materinskom jeziku sporazumijevati u nizu država na svijetu. I Austrijanci imaju sreću da na svom materinskom jeziku mogu razgovarati sa mnogo više ljudi nego što ih živi u Austriji. Mađarski intelektualci, nasuprot ovima prethodnima, su svjesni da im je njihov jezik prije Božja kazna nego dar s neba. I kažu da mi, na primjer, u Hrvatskoj imamo sreću, jer se na svom materinskom jeziku možemo sporazumijevati i u drugim državama, u Srbiji, u Bosni i Hercegovini i u Crnoj Gori. A sad pitate također što sa engleskim, što sa kineskim i sa takvim stvarima, dolazi li do toga da neki jezik se širi spontano i tako dalje? Da, da, spontano se to događa i iako su svi jezici lingvistički gledano jednako vrijedni, ljudi se ipak neusporedivo više odlučuju učiti engleski kao strani jezik, a ne, na primjer, poljski. Zašto? Zato što računaju da će imati mnogo više koristi od znanja engleskog nego, na primjer, od znanja poljskog jezika. Engleski je jednostavno prestižniji po broju govornika, po ekonomskoj snazi država u kojima se govori, zatim po proizvodnji zabavljačke robe, tehnološke robe i po mnogo čemu drugome. Tako da i mi, Hrvati, mi se isto rukovodimo prestižem engleskog jezika i samo inicijativno i dobrovoljno u svakodnevici koristimo engleske riječi. Znači, nisu te engleske riječi sebe nametnule, nego domaći govornici ih uzimaju i korištenjem prihvaćaju kao svoje. Dakle, ulazak riječi iz engleskog ili bilo kojeg drugog jezika događa se isključivo po volji mase Hrvata. Svako slobodno izabire koje riječi će koristiti i rukovodi se pritom uspjehom koji postiže u svojoj okolini izborom određenih riječi. E sad, kad ste spomenuli engleski sa svojom prestižnošću i kineski ste spomenuli, mislim da je to zgodno da se u ovom kontekstu prisjetimo toga da je ulogu prestižnog jezika stoljećima imao latinski, a danas u EU vlada prava manija učenja kineskog jezika. Neke zemlje EU, na primjer Nizozemska, već su uvele kineski kao obavezni predmet u srednjim školama. Švedski ministar obrazovanja najavio je uvođenje kineskog i u osnovne škole, obrazlažući to globalizacijom i ekonomskim razlozima. I u Njemačkoj je zabilježen nagli porast učenja kineskog jezika, uči se čak u 430 škola. U Velikoj Britaniji, na primjer, sada trenutno 100.000 studenata uči kineski jezik. Moji studenti u Njemačkoj, oni su često paralelno studirali i kineski, jer su računali da će od tog drugog studija imati više koristi na tržištu rada. Tako da kineski će svakako biti jako u usponu, ali neće zamijeniti engleski. I to ne zbog značaja Amerike, nego zbog Indije, koja
Osim što je u ekonomskom usponu, ona će biti uskoro i najmnogoljudnija država na svijetu. A Indija govori engleski. Dobro, znači vi ne vidite problem s tim da za 100 ili 200 godina engleski postane jedini jezik na svijetu. Ne postoji nekakav problem, ako ništa drugo, estetski. Dakle, stvar je u tome da mi koji smo govornici, mi jednostavno samo inicijativno odabiremo kako ćemo govoriti i rukovodimo se uspjehom pri tome. To znači, ako ljudi, recimo govornici nekih malih jezika, uče engleski kao drugi strani jezik i prelaze na njega i to, oni to rade samo inicijativno zbog toga što računaju da će im to donijeti u principu ljepši život. Znači da će ekonomski im biti bolje, naći će radno mjesto, da će moći putovati bolje turistički ili zbog potrage za poslom u raznim državama. Dakle, ljudi to rade zbog vlastite osobne koristi, zbog toga jer žele postići uspjeh u svom životu. Kad bi lingvisti išli, dakle, intervenirati u to, kad bi, dakle, išli govoriti ne engleske riječi, morate domaće i onda izmisle jednu riječ i kažu, evo to je sad domaća, ali po čemu je ta riječ hrvatska i domaća kad je do sad Hrvati nisu koristili? Znači već to je jedan apsurd. Ali kad bi dakle išli lingvisti u to intervenirati, oni bi u principu ograničavali ljudima slobodu korištenja jezika. Zašto sprečavati nekoga ko računa da će sa znanjem engleskog jezika imati jednostavno više koristi u životu? Zašto ga sprečavati da govori taj jezik? Dobro, da se vratimo malo na domaća pitanja. Dakle, standardni jezik je prema vama ono što je najviše prošireno u upotrebi, što je neutralno i što treba omogućavati nadregionalno sporazumijevanje. Ako govornici tečno komuniciraju, to je, kažete, isti jezik. Međutim, kako da govornici različitog dijalekta tečno komuniciraju ako im unaprijed ne propišemo neki standardni jezik? Bez tog standarda ne bi govorili istim jezikom, ili bi. Kako se nadregionalno sporazumijevati bez nekih propisanih pravila? To je s drugim riječima, kako bi Zagorci i Istrijani komunicirali da ne postoji hrvatski propisani standardni jezik? Sve što ste rekli je točno. Dakle, kad ne bismo imali jedan zajednički nadregionalni jezik, ne bismo mogli tečno komunicirati, ne bismo imali, dakle, u stvari zajednički jezik. Ali ono što se u kompletnoj toj priči kod nas danas zaboravlja je da je sve to već obavljena stvar. Standardizacija je obavljena prije više od 100 godina. I to tako što je štokavica uzeta za nadregionalni jezik i u Kajkavskoj regiji i u Čakavskoj regiji zato da bismo se svi mogli danas tečno sporazumijevati. Smatrate znači da je to dobra stvar što je to bilo napravljeno prije 100 godina, jer to je isto bilo propisivanje. Dakle, to funkcionira. Postoje velike razlike naspram današnje situacije. Pogledajte, onda, prije preko 100 godina, ne znam, 1% stanovništva na teritoriju današnje Hrvatske bio pismen. Dakle, niko drugi, osim tog malog broja intelektualaca i svećenika, nije znao čitati i pisati. Što to, dakle, samo oni su morali promijeniti svoje jezične navike. Danas, međutim, situacija je sasvim drukčija. Danas više manje. Svi, skoro 100% stanovništva, čita i piše, sluša medije, čita medije, sve na ovom standardnom jeziku. Dakle, ono što se onda moglo izvesti vrlo lako, bez napora, jer nije diralo 99% stanovništva, to danas je strašno teško, u stvari nemoguće napraviti. Zašto? Jer to traži od svih nas, pismenih ljudi, da promijenimo svoje navike i kad govorimo i kad pišemo. Dakle, vrijeme za nešto je prošlo,
Bilo je dobro u 19. stoljeću, iskorištena je ta situacija i mi imamo taj standardni jezik, tu štokavicu. Mi je imamo. Reznam, ja sam slučajno rođeni štokavac i sad kad putujem u Hrvatskoj, dođem u Zagreb i sporazumijam se bez problema na štokavici. Dođem u Istru, sporazumijam se bez problema na štokavici. Dakle, očito, koliko god se priča o tom standardu, a priča se samo zato što kroatisti rade neznanstvene stvari, rade ono što ne bi smjeli raditi. Dakle, koliko god se priča o tom standardu, ali on u stvari besprijekorno funkcionira. Dokaz je, evo, svi mi iz raznih regija i onda također još i sa Srbijom, Bosnom i Crnogorom, sporazumijamo se tečno bez problema. U pripremi je navodno novi zakon o hrvatskom jeziku, pa možete reći nešto više o tome? A možemo se podsjetiti i kroz povijest nekih stvari. Naprimjer, kad je u Njemačkoj 1933. godine došla na vlast nacionalno-socijalistička njemačka stranka rada, kojoj je vođa bio Adolf Hitler, odmah je zahtijevala da nenjemački natpisi nad trgovinama, kafićima, restoranima moraju biti ponjemčeni. Kod nas su hrvatski laburisti, stranka rada, kojima je vođa Dragutin Lesar, sad odmah nakon izbora uputili u Sabor prijedlog zakona o jeziku, kojim zahtijevaju da nehrvatski natpisi nad trgovinama, kafićima, restoranima moraju biti pohrvaćeni. Za onoga ko se ogluši, zakon predviđa velike novčane kazne od 10.000 do 100.000 kuna, koje će utjerivati novoformirana jezična policija u obliku inspekcijske službe. Taj prijedlog zakona odmah je dobio ogromnu podršku svih profašističkih grupacija u Hrvatskoj. Taj predloženi zakon traži da Hrvati u Hrvatskoj, ako se žele zaposliti na radno mjesto gdje se u poslu ophode s ljudima, na primjer prodavači u trgovinama, službenice u banci, pošti, da svi oni prethodno moraju proći kroz provjeru znanja standardnog jezika. A pod standardnim jezikom naši jezikoslovci smatraju novogovor koji propisuju. Dunja Brozović-Rončević je najavila da će novogovor biti propisan u normativnom rječniku koji je izrađen u njenom institutu i koji će objaviti školska knjiga. Taj prijedlog zakona o jeziku predviđa za odrasle Hrvate pohađanje škole u kojoj bi bili podučavani novogovoru, jer to je preduvjet ako žele biti djelatnici u upravi, na lokalnoj razini, na regionalnoj ili na državnoj razini. U te škole bi dakle morali ići i svi koji se bave politikom. U prijedlogu zakona piše da svatko može prijaviti svakoga, ako misli da krši taj zakon nekorištenjem novogovora. I u tom prijedlogu zakona piše da jezik je temeljna odrednica svakog naroda. To nije istina. I takva tvrdnja je neodrživa, jer njome se negira postojanje austrijskog naroda, negira se postojanje švicarskog naroda, američkog naroda i većine drugih naroda u svijetu. Usput rečeno, najpoznatiji zastupnik takve tvrdnje kojom se izjednačava jezik i narod bio je Adolf Hitler. Kako gledate na tvrdnje da se početkom 20. stoljeća govorio čišći, to jest hrvatski jezik, dakle prije Jugoslavije? Je li to istina i što je to uopće čišći i hrvatski jezik? U lingvistici je poznato da ni jedan jezik nije čist i da nikada nije postojao neki čisti jezik. Dakle, ni u prošlosti nije bilo stanje nekog čistog hrvatskog, nije ga nikada bilo. I zbog svega toga, zato što lingvisti znaju da purizam je nešto što nema veze sa znanošću, zbog svega toga izraz purizam se u lingvistici koristi pogrdno. Tvrdnja domaćih jezikoslovaca da današnji jezik u Hrvatskoj ne valja i da je prije 100 godina bio nekakav pravi hrvatski, neko zlatno doba pravog hrvatskog bez srpskih riječi i da se treba vratiti tom dobu, ta tvrdnja nije čak ni istinita, jer u ono vrijeme se u Hrvatskoj koristio niz riječi koje se danas pripisuju srpskoj varijanti. To svako može provjeriti. Ja sam imala priliku da istražujem tekstove objavljene u Hrvatskoj od 1900. do 1910. godine. Dakle, prije stvaranja prve zajedničke države Hrvata i Srba.
I ti tekstovi, to su bili tekstovi iz novina objavljenih u Zagrebu, Rijeci, Osijeku, Splitu i drugim gradovima, zatim iz književnih dijela raznih autora, zatim bilo je i novinskih tekstova i administrativnih tekstova. I svi ti stari tekstovi pokazuju da su se i prije nastanka prve zajedničke države sa Srbima koristile u Hrvatskoj riječi